Dobar večer, poštovani gledatelji. Ja sam Ilija Jandrić, počinje dnevnik N1. Tisuće protivnika pobačaja marširalo ulicama Zagreba, Splita i Zadra. U Zagrebu uhićeno 13 protuprosvjednika koji su mirnim performansom zaustavili povorku. Subotu 25. svibnja obilježile su i ove vijesti. Više od 10.000 poštovatelja Josipa Broza Tita u Kumrovcu obilježilo nekadašnji dan mladosti, Titov službeni rođendan. Uoči izbora za Europski parlament traje predizborna šutnja. Birališta se otvaraju sutra u 7, a zatvaraju u 19 sati. Slavonski Brod napokon bi trebao imati čišći zrak. Potpisani ugovori o plinofikaciji rafinerije u Bosanskom Brodu. Finska je najuspješnija zemlja u borbi protiv lažnih vijesti. Ključno je obrazovanje i kritičko promišljanje. Nekoliko tisuća protivnika pobačaja marširalo je središtem Zagreba. Iako izbjegavaju jasno istaknuti da traže zakonsku zabranu pobačaja, poručuju da država treba zaštititi nerođenu djecu i život od začeća, pa je jasno da se protive pravu žene na izbor po tom pitanju. U povorci je bilo i političara i kandidata na sutrašnjim izborima, no zbog strogih pravila izborne šutnje ne smijemo vam reći tko su oni niti ih prikazati u prilogu. Detaljnije Vanja Kranic. S pro-life porukama na transparentima koračalo se po četvrti puta centrom glavnog grada, između 15 i 20 tisuća ljudi, tako tvrde organizatori, dok policija kaže bilo ih je 7 tisuća. Zaštita nerođene djece najveće manjine u društvu poante, kažu njihove kolone koji su predvodili mladi. I mislim da je to stvarno bitno da se Hrvatska bori za svako nerođeno dijete. Jedno od gesla ovogodišnje hoda i podrška trudnicama. Organizatori tvrde da im se svaka koja ima problem, pa taman se radilo i o osudi jer nisu u braku, mogu obratiti njima i udrugama za pomoć, jer rođenje djeteta za njih je jedina opcija. Evo, možemo se moliti za te ljude da im se otvore vidici, pravi vidici života. Jer život je dar, dakle mi nismo gospodari života. No već na samom početku put su im nakratko prepriječile aktivistice koje zagovaraju pravo žene na izbor. Simbolično su, kažu, htjele dati do znanja što se hodom za život zapravo pokušava. Ma nećemo dozvoliti da se donose zakone koji su na štetu žena i koji žele ženama spriječiti svako pravo da odlučuju o svom reproduktivnom zdravlju. To je pak uzrujalo neke muškarce koji nisu smislili bolji odgovor na potezi, mišljenje s kojim se ne slažu od uvreda. Sram vas bilo, ubojite djete! Uboji se, fašisti se, to na doživotna robija. Aktivistice svoje okupljanje nisu prijavile, a oglušile su se na policijske naredbe, pa su na kraju, kao i svaki puta do sada, odnesene u marice. 13 njih je uhićeno, dok brojni drugi kolonu nisu zaustavljali, nego ih dočekivali ili svojim transparentima ili okrenutim leđima. Protivim se onom što oni predstavljaju. Što smo ovdje pružiti otpor ovom hodu koji se odvija već četvrtu godinu, koji je de facto politički pokret, a ne vjerski, kamoli duhovni. Jesu li za pravo izbora ili za zabranu pobačaja, kako im se to zamjera? Iz nekog razloga organizatori Hoda za život tradicionalno izbjegavaju direktan odgovor na ta pitanja. Mi smo za zaštitu svakog života od začeća do prirodne smrti. Jeste li za to da do 10. tjedna i dalje žena ima pravo obaviti pobačaj? Mi smo za zaštitu svakog života od začeća do prirodne smrti. Dakle, za zabranu pobačaja? Ne, mi smo za zaštitu života. Što mislite o zabrani pobačaja? Mislim da je važno zaštititi svaki život od začeća do prirodne smrti. Oko sat vremena duga šetnja završila je na Markovu trgu, gdje su vladi poručili kakvu Hrvatsku žele. Onu u kojoj je, kažu, zaštićen svaki život. Majke i očevi nerođene djece imaju pravo na točne informacije da je njihovo dijete nije hrpa stanica. Ne smijemo dopustiti da nas uvuku ona mračna vremena nacizma, fašizma, komunizma, kada se ljude progonilo jer su se zalagali za ono što je njihova savjest, što im je savjest nalagala da je dobro. Dio okupljenih preko video zida na Katarininom trgu mogao je čuti i Thompsona, koji im je, kako kažu organizatori, poklonio tri pjesme. Odužile su se u manji koncert na pozornici između Sabora i vlade. Marko pjeva jednu pjesmu po kojemu mi nećemo isključiti mikrofon.
I to je poruka koju su htjeli poslati vladi, kaže Željka Markić, koja pak želi da vlada donese zakon o pobačaju, ali ne odgovara kakav bi točno željela. Mi želimo da one koji su plaćeni predstavljati građane, one koji su plaćeni štititi ljudska prava, to u Hrvatskoj i rade. To njima prepuštamo. Organizatori tvrde da ovogodišnji Hod za život nije namjerno održan baš na izbornu šutnju, no činjenica je da su dosadašnje povorke uvijek bile organizirane ranije, predzadnju subotu u svibnju. A sam Hod za život, bez obzira na to, nije prošao bez političara, pa i nekih kandidata. Lip je istaknuo da smiju šetati bez promoviranja, iako je teško zavjerovati da sama pojava među onima na čije glasove sutra računaju nije promocija sama po sebi. Vanja Kranic, N1, Zagreb. Nekoliko tisuća protivnika pobačaja prošetalo je i zadarskim i splitskim ulicama. Kako je to izgledalo u Splitu, javlja Jelena Tešija. Treću godinu za redom hodalo se za život u Splitu. Došao sam danas tu sa svojom obitelji i brojnim prijateljima da pošaljem poruku našem gradu, domovini i brojnim turistima koji tu hodaju našim gradom, da smo mi društvo koje se opredjeljuje za život. Ljubav prema životu je početak svake druge ljubavi. Čovjek rođenjem postaje, odnosno začećem postaje ljudsko biće. Stvarno želimo pronijeti poruku podrške svim trudnicama, svim majkama, očevima, svim obiteljima, kako bi oni što lakše iznijeli taj zahtjevni zadatak koji je pred njima. Pravo na život branilo se i transparentima i balonima. Na čelu povorke Transparent s porukom zaštitimo najugroženiju manjinu u Hrvatskoj, nerođenu djecu. Najviše smrti u stvarnim svijetu su pobačaji. To je manjina koja ne može reći tu smo, živi smo, ljudi smo. Neko drugi to mora reći za njih i neko drugi mora imati njihov glas. Evo, mi smo odlučili zauzeti se za njihova prava. Dok brane život od začeća, dio Splićana o pobačaju oštro govori. Abortus, to se ne smije raditi jer pakao ga čeka na kraju. I ja mislim da je to neupitno. Nama zapravo nevjerojatno da danas u 21. stoljeću, kada je toliko ultrazvuk, znanost i sve skupa toliko razvijeno, da još neko dovodi u pitanje da život počinje začećem. No o zakonskim zabranama pobačaja organizatori kažu kako ipak ne razmišljaju. Mi nismo nikakva legislativa akcija, mi nećemo tražiti izmjene zakona, mi ćemo tražiti izmjenu svijesti. Odnosno, pokušat ćemo utjecati na izmjenu svijesti. Na mirnom prosvjedu koji promiče pravo na život kao temeljno ljudsko pravo, okupilo se oko 4000 građana. Da svak bude za život i za dobro čovjeka i za svu djecu da se rode i da budu na životu. Već sada je najavljen i novi prosvjed za sljedeću godinu. Organizatori od, kako kažu, branjenja prava na život neće odustati. Jelena Tešija, N1, Split. Jer vidite i sami, dragi prijatelji. Tako je danas bilo u Zagrebu i Splitu, a gošća Dnevnika, aktivistkinja za ljudska prava Sanja Sarnavka, dobrodošli. Evo, čuli ste ove poruke iz Zagreba i Splita. Organizatori ponavljaju na izravno pitanje traže li zakonsku zabranu pobačaja, odgovaraju da traže zaštitu života od začeća. Nije li to isto? Pa oni su ko klonirani i prošli su očito nekakve američke treninge gdje u svemu što govore sve mora biti pozitivno, nikada ništa negativno. I kad je tragično čut, kao što je bila ova mlada djevojka, znači koja ponavlja 5 puta istu rečenicu, naravno ako su za to da se poštuje život od začeća do smrti, a apsolutno je jasno da traže zabranu pobačaja i osim toga to se onda vidi u drugim akcijama udruga koje su pokretači ove inicijative i ovoga hoda. Međutim, naravno, ja s tim imam silnih problema. Ja sam isto bila nošena više. Nažalost, nemam vremena jer to kad vas hapsi policija i nosi, to traje 4,5 sata dok vas ispitaju u policijskoj postaji. Ali stvarno mislim da je svinjarija i meni uopće taj Hod za život od prvog dana ne vrijedi ništa kad znam da u prvim redovima maršira sa njima jedan ratni zločinac osuđen zbog egzekucija i ubijanja u Ahmićima, dakle pokolja stvarno, u kojem je bilo 11 djece, najmlađe 3 mjeseca. I znači oni očito, a kad vidite i njihov odnos tih udruga koje su pokretačice
svih ovih aktivnosti, da su protiv imigranata vrlo oštro i glasno, opet na njihov pozitivan način. Nisu one protiv, ali ipak bi mi da zaštitimo naše granice. Onda vidite da je to ono, taj život je svet samo istomišljenicima i svojim vjernicima valjda, jer ne možemo reći da su hrvatski orijentirani samo iako oni to proklamiraju, budući da je to svjetski pokret kojim svjedočimo od Sjedinjenih Američkih Država u kojima je pokrenuo. No vidimo da, rekli ste, dobro su istrenirani da šalju pozitivne poruke, ali i razlikuju se. Evo, mogli smo čuti od organizatora u Zagrebu, kad kažu zaštita života od začeća, govore zakonska zaštita. Čujemo ovaj u Splitu govori ne žele mijenjati zakone, žele promijeniti svijest. No koordinatorica Hoda za život, Magdalena Krpina-Zdilar, u jednom intervju neki dan izjavila, citiram, da ne treba omogućiti silovanoj ženi da ubije novi život, jer je to za nju onda dvostruka trauma. Da. Kako komentirate takvu izjavu? Pa strašno, pogotovo kad dolazi iz usta žene. Naravno, još da to muškarac kaže, onda biste još razumjeli da nema nikakvog suosjećanja za ženu. Međutim, kada žena to kaže, to je naprosto grozno. I nažalost, oni su i tu dobro istrenirani, jer nađu uvijek dovoljan broj žena koja će čak biti stjegonoše, glasnogovornice cijelog pokreta. Time će on biti još autentičniji, jer evo, niko ne nameće njima ništa. Iako kad pogledate ove neke udruge kao Ordo Iuris, u koje mogu biti samo muškarci, mislim, iza svega stoje nekakvi muškarci moćni i u crkvi, gdje žena nema pravo ni dijeliti sakramente, znači u katoličkoj crkvi, niti vršiti obrede neke, znači. Međutim, nažalost, imamo uvijek dovoljno žena koje će biti stubovi u stvari patrijarhata i poruka koje u stvari ženu tjeraju u kuću i daju joj slavnu tri ugla kuće da drži, a one same će hodati vani i biti glasnogovornice nečega što emancipirane žene ne mogu podržati. Vidjeli smo ove aktivistkinje u krvavim spavačicama koje su zaustavile danas tim performansom povorku. Uhićene su, kažu da one traže legalan i dostupan pobačaj. On je legalan u Hrvatskoj, no koliko je dostupan? Pa on nije dostupan, to smo vidjeli po svim istraživanjima, da je danas trend da sve više liječnica i liječnika iskazuje priziv savjesti koji ni na koji način nije reguliran, da se neke bolnice ponašaju, a nisu kažnjene usuprot zakonu, jer prema zakonu koji jest iz 78. i trebalo bi ga modernizirati, mi smo dobili ove godine 4 izvanredna prijedloga zakona, znači, koji reguliraju i priziv savjesti i pobačaj. Međutim, vlast se boji, pa onda drži u ladici, ne zna što bi, umilili bi se i jednima i drugima. Ali ovoga, u svakom slučaju, danas imamo podatke da većina žena koje mogu i koje imaju financijska sredstva ili rade privatno, gdje ovi naglo dosta liječnika gubi taj priziv savjesti, odlaze jako puno u Brežice, koje su u ovoj sjevernoj regiji zapadnoj dostupne i gdje je pobačaj jeftiniji nego što je u Zagrebu. A nažalost, neke žene vjerojatno pribjegavaju i drugim nekakvim metodama koje onda, znamo po svim standardima, uzrokuju i neplodnost i mogu uzrokovati i smrt. HDZ-ovci ističu da oni podržavaju život od začeća, ali da je to kompleksno zakonsko pitanje. Vidimo, ne žurim se donijeti novi zakon o pobačaju koji je prema odluci Ustavnog suda trebao biti donesen još prije 3 mjeseca. Da. Izbjegavaju li zapravo to pitanje? Bježe pa, li od tog problema? Naravno, izbjegavaju, kao što je bio u ladici toliko desetljeća. Onda je i Ustavni sud izbjegavao, pa onda na koncu kad je Ustavni sud donio konačno pravorijek, koji je u stvari u redu, znači on jasno kaže da do određenog trenutka, to je 10 gastacijskih ovih tjedana, znači da je prvenstvo žene, znači koja je zatrudnjela, a nakon toga da i država ima svoj interes, znači i da se može ograničiti, s čime se mi nismo uopće sporile, znači mi uopće, naravno, to nije priča naša, ono kad se kaže pro choice za izbor, mislim, mi nismo pobornice pobačaja, dakle, ali naprosto smatramo da je čitav svijet kulturan, razvijen, demokratski, shvatio da će žene vršiti pobačaje
odobravala država to ili ne, da su posljedice pogubne kada se ne radi u zdravstvenim ustanovama, znači u bolnicama sa stručnim ljudima, i onda je nakon toga on postao u većini zemalja legalan i naravno taj raspon do kad se on može vršiti ovisi o klimi u određenoj državi. Dakle, mi s jedne strane imamo Irsku. Vi ste predložili zakonski prijedlog, ova inicijativa? Ma mislim da s jedne strane je udruga CESI koja je sa stvarno timom stručnjaka, s druge strane su bili demokrati, ja sam sudjelovala. Ali ima nikakvog odgovora od vladajuće većine? Ne, potpuni muk, nisu ni na to kad je demokrati, budući da je unutra član sabora gospodin Mrsić ovoga, mi smo imali raspravu u saboru, nitko nije ni došao. Ne. Na kraju moram vas pitati, evo vidjeli ste što se događa u Americi, dakle kampanja protiv pobačaja uzima maha, u Alabami je zabranjen potpuno. Mislite li da bi taj trend se mogao proširiti i na Hrvatsku? Pa, vidimo, evo, glasne prosvjede iz godine u godinu. Pa mi idemo u natraške, to je definitivno. Ja i mi se kad se bavimo nasiljem, meni dođe tužno kad se sjetim da sam 2001. radila prvu kampanju i da je bio jako dobar odjek, a da sada radimo opet kampanje zato jer idemo unatrag, jer je bila ista ova inicijativa išla protiv Istanbulske. Međutim, ono što ja stalno govorim, mi bi trebali organizirati jedan hod za žive, znači pogledati te podatke da je prema istraživanju UNICEF-a u Hrvatskoj svako peto dijete predškolske dobi ispod razine granice siromaštva, da je toliko siromašne djece, da ima, ako pogledate sad najnoviji izvještaj godišnji pravobraniteljice za djecu, koja je inače prilično nevidljiva, što je izuzetno zamjeram, ali u tom izvještaju piše 176 je imala individualnih prijava zbog nasilja nad djecom, od toga veliki broj, negdje oko 76 čini mi se, obiteljskog nasilja. Znači, isti ti ljudi brinu o nerođenoj i tvrde da je to najveća manjina, a kad se rode, ta djeca više njih su očito njihova skrb. Ne mole pred onkološkim odjelima, ne mole pred sigurnim kućama gdje se i djeca nalaze, koja su ili bila sama žrtve nasilja ili svjedoči na nasilju, i to je jedna tužna činjenica. Znači, ako ste vi stvarno za život, onda brinite prvenstveno i o ovoj djeci koja su živa i koja su tu među nama, a koja prolaze silne traume. Tako da ja njima ništa ne vjerujem. Hvala najljepša. U svakom slučaju, ovo je tema koja će se nastaviti sasvim sigurno iz godine u godinu. Vidimo. Bila ovo gospođa Sanja Sapnika. Što su imali za poručiti biračima, kandidati za ulazak u Europski parlament rekli su do ponoći, kad je završila 45 dana duga kampanja. Na snazi je izborna šutnja koja će trajati do sutra u 19 sati, odnosno do zatvaranja birališta. U Hrvatskoj se birališta otvaraju sutra u 7 sati. Nešto više od 3 milijuna i 800.000 birača izabraće 12 zastupnika od 396 kandidata. DIP je objavio da se izborna šutnja uglavnom poštuje. Građani su najčešće zvali uzrujani zbog promidžbenih letaka koje su našli u poštanskim sandučićima ili ispod brisača automobila. Za razliku od prethodnih izbora, malo je dojava o SMS porukama i e-mailovima izbornih sudionika. Kazne za one koje prekrše šutnju su visoke, za fizičke osobe 3000 kuna, za kandidate od 10 do 30.000, a za pravne osobe od 100.000 do čak pola milijuna kuna. Dakle, treba zaokružiti listu i ako želi nekome sa te liste dati svoj preferencijski glas, može, a ne mora. Samo jednom? Samo jednom, tako je. Ako slučajno da za više kandidata preferencijski glas, listić će ostati važeći za listu, ali neće biti preferencije. Također, ako na samo jednoj listi zaokruži samo jednoga kandidata, taj listić će biti važeći za tu listu i za toga kandidata. Bit će nevažeći onda ako bude nešto prekriženo, zašarano i tako dalje, ako se ne može nedvojbeno utvrditi kome je birač želio dat glas, ili ako da na dvije liste kandidatima, a ne zaokruži ni jednu listu. Dakle,
Više od 10.000 ljudi okupilo se u Kumrovcu, rodnom mjestu Josipa Broza Tita, kako bi proslavili njegov 127. rođendan. Iako je gotovo 40 godina pokojnik, a često i osporavan zbog komunističkih zločina, nekadašnji doživotni predsjednik Jugoslavije, maršal i vođa antifašističkog otpora u Drugom svjetskom ratu, i dalje ima štovatelje među različitim naraštajima. I u Kumrovcu je bilo kandidata na izborima, ali ni njih zbog izbornih pravila ne smijemo prikazati. Sve je pratio naš Ranko Stojanac. Došli su se pokloniti čovjeku koji je pokrenuo narodno-oslobodilačku borbu i Hrvatsku stavio za pobjednički stol. Puno plesa, pjesme, satima je trajao program. Prva zvijezda, Stipe Mesić. Da nije bilo narodno-oslobodilačke borbe, da li bi uopće Hrvatske bilo? Da li bi branitelji imali šta braniti? Da nije bilo narodno-oslobodilačke borbe, mi bi doživjeli ponovo Kraljevinu Jugoslaviju, ponovo unitarnu državu i ponovo opet nova krv i nova razaranja. A danas udaram Thompsona i crne uniforme. Prvo bijelo smak polje kažu, fašizmo. E neće moći. Naš zadatak je ovdje i najbolji odgovor na to, nas 15.000 ovdje, ne damo! I kažem vam šta dobro znam, računajte na nas! Hrvati, Slovenci, Bosanci, Srbi, Crnogorci, navalili svi na pitomi Kumrovec, vraćaju se na staze predaka, veseli. Otac i majka su mi rekli da u ovo vrijeme bilo nam je ljepše nego sada, tako da, zbog nostalgije. Dođe vam praktički žao što niste živjeli u Jugoslaviji? Da, praktički da, po pričama kako su pričali bilo je nešto prelijepo. Ste ovako pioniri, jer ste to pali razredili? Nismo padali nikako, bili smo pošteni pravi pioniri. Je. Titna država, jeste. Evo ga i na sat ga nosim. Je. Pravi Tito. Dobro, nema, nikad nakog čovjeka. Je. Ajoj, je. A on uživa, nikad življu. Vi znate kad sam ja razbolio da nikad u životu nije toliko delegacija došla na moju sahranu, ni prije, ni do dan danas. A Plenkovića neće za 50 godina ove vaše kukulinde niko spominjati, a Tito će biti tu. Okupio i partizane s bradom i ljute bajkere. Suživot. Skoro sam rekao, bratstvo i jedinstvo. Ranko Stojanac, N1, Kumrovec. A Titova unuka Svetlana Broz za N1 izjavila da su se društva nastala raspadom Jugoslavije krenula unatrag umjesto naprijed. Imamo jedan čudan proces u kojem nešto što je bilo pre 40 godina, život koji smo vodili pre 40 godina, jeste bio bolji i kvalitetniji, čestiti, moralni, zdravi, sa mnogo više šansi za mlade ljude nego život koji vodimo danas. A to je, rekla bih, jedan neobično retrogradan proces kroz koji prolazimo mi koji živimo u zemljama nastalim raspadom Jugoslavije. Jer svet je otišao naprijed u tih 40 godina, a mi smo se suno vratili u propast ratova i u ambise postratnih nemoći. Građani Slavonskog Broda za nekih godinu dana trebali bi napokon imati čišći zrak. Potpisani su ugovori kojima bi se trebala realizirati plinofikacija rafinerije u Bosanskom Brodu. Više detalja o tome uživo ima Ivana Kopčić. Ivana, što je danas dogovoreno u Slavonskom Brodu? Da, stanovnici Slavonskog Broda već dugi niz godina imaju problema sa onečišćenim zrakom, a u posljednjih 30 godina, od kad je ove rafinerije iza mojih leđa, u više navrata razina, zabranjena razina, bila i do 40 puta veća od one dozvoljene, barem što se tiče onečišćenja zraka. Danas se ipak dogodio jedan preokret, danas je napravljen prvi korak da se to pitanje riješi. Naime, ovdje je došla predsjednica Republike Kolinda Grabar-Kitarović i potpisala tri ugovora sa predstavnicima Žarubežnjevta, odnosno ruske kompanije u čijem je vlasništvu rafinerija u Bosanskom Brodu. Bili su tu predstavnici Kroduksa i Plinakroa. Predsjednica Republike posebno je zahvalila ruskom predsjedniku i
pozdravila ga kako bi i rekla da je on zaista zaslužan da se ovo konačno pokrene jer je prepoznao važnost ovog projekta. To znači da će se sa pogonskog goriva mazut sada krenuti na plinofikaciju, odnosno da će se proizvesti sada prirodni plin na koji će raditi ova rafinerija. Za taj zadatak bit će zadužen Krodux koji će napraviti prenamjenu produktovoda na plinovod kako bi zapravo 5 km te rafinerije dobilo konačno prirodni plin. Više pogledajmo u nastavku. Jednoj od briga stanovnika Slavonskog Broda nazire se kraj. Razina onečišćenja zraka posljednjih godina često je bila i 40 puta veća od dozvoljene. Smrad se širio gradom, a ni bolesti nisu izostajale. Potpisivanje triju ugovora označava početak procesa prelaska s mazuta na prirodni plin, a time i smanjenje onečišćenja. To pozvale nam kako učiti ekologičku obstavu u rajinu zavoda. Ovo će nam omogućiti da poboljšamo ekološku situaciju u okolini rafinerije. A podnijeti ovu efektivnost. Da efikasnije radimo, to jest da sama rafinerija efikasnije radi. Predstavnici ruske tvrtke Žarubežnjeft, u čijem je vlasništvu rafinerija nafte u Brodu, potpisali su ugovore s čelnicima Krodoksa i predsjednicom Republike Hrvatske Kolindom Grabar-Kitarović. Ona je posebnu zahvalu uputila svom ruskom kolegi. Danas zahvaljujem posebno predsjedniku Ruske federacije Vladimiru Putinu koji je prepoznao vrijednost ovoga projekta za ne samo smanjenja razine onečišćenja zraka ovdje u s jedne i druge strane granice, dakle u Slavonskom i u Bosanskom Brodu, već i mogućnosti daljnjeg gospodarskog i svakog drugog razvitka. Krodux je svojim potpisom obećao da će produktovod na relaciji Slobodnica-Brod dugoj 5,5 km prenamijeniti u plinovod i sve troškove tog procesa snositi idućih 10 godina. Nakon toga rafinerija ga ima pravo otkupiti. Sve strane nadaju se da će radove završiti u roku od godine dana. Da bi realizirali taj projekat, odnosno taj ugovor, Krodux će uložiti 24,5 miliona kuna na izgradnju izravnog plinovoda i to kao investitor u taj plinovod. Sporazumom koji smo se usuglasili, rafinerija nafte Brod će kroz vrijeme trajanja glavnog ugovora, znači kroz razdoblje od 10 godina. Plinofikacijom rafinerije emisija štetnih plinova trebala bi se smanjiti za 50%. Ipak rafinerija je od siječnja ove godine u remontu i još uvijek se nalazi izvan pogona. Ivana Kopčić, N1, Slavonski Brod. Podsjetit ću, kada se u listopadu 2018. dogodila ta strašna eksplozija, život je izgubio jedan radnik rafinerije. Nakon toga našli su se već svi navedeni predstavnici kako bi konačno pronašli rješenje. Danas je situacija sljedeća. Rafinerija iza mojih leđa ne radi, trenutno je u remontu, ali oni se nadaju da će u roku od godine dana pronaći rješenje za sve ove probleme i da će se emisija opasnih plinova smanjiti za 50% na području Slavonskog Broda, ali i u cijeloj Slavoniji. Uživo iz Slavonskog Broda izvijestila Ivana Kopčić. Iz svijeta, francuska policija i dalje traga za bombašem koji je osumnjičen da je jučer ostavio torbu bombu nakon eksplozije u središtu Liona u kojoj je ozlijeđeno 13 osoba u prometnoj ulici, a francuski predsjednik Emmanuel Macron nazvao je ovaj čin terorističkim napadom. Torba je ostavljena ispred slastičarnice u Pješačkoj ulici, a u njoj su se nalazili vijci i čavli, navodi policija. Traga se za biciklistom starim između 30 i 35 godina kojeg su uspjele snimiti sigurnosne kamere na mjestu eksplozije kako ostavlja torbu. Za sada nitko nije preuzeo odgovornost za napad. Ozlijeđeni na sreću ipak nisu u teškom stanju. Koriste se sva sredstva da se brzo identificira i uhiti napadač. Uzevši u obzir situaciju i poduzete mjere, shvatit ćete da ne mogu reći više od toga o istrazi koja je u tijeku. Američki predsjednik Donald Trump doputovao je u Japan u uglavnom ceremonijalni posjet koji bi trebao naglasiti dobre odnose između dviju zemalja unatoč nekim nesuglasicama oko trgovine. Tijekom četvrodnevnog posjeta, japanski premijer Shinzo Abe priredit će za Trumpa svečani banket, odvešće ga na sumo turnir i u posjet pomorskoj bazi, a očekuje se da će dvojica čelnika odigrati i partiju golfa. Trump će biti prvi strani čelnik koji će se sastati s novim japanskim carem Naruhitom, a susrešće se i s poslovnim ljudima. Posjet se tumači kao upozorenje Kini,
koje se želi poslati poruka da Amerikanci nisu sami u Aziji. Sve veći utjecaj lažnih vijesti i dezinformacija koje se šire internetom pokazale su se presudnima na američkim predsjedničkim izborima i referendumu o Brexitu. Postavlja se stoga pitanje kako se boriti s pogrešnim informacijama kreiranim upravo da stvore podjele, ako je tako lako proširiti internetom. Postoji država koja je pronašla odgovor, a da pritom taj odgovor nema nikakve veze s tehnologijom ili umjetnom inteligencijom. Priča reporterke CNN-a Rosie Tompkins. I think social media is dangerous because it's so easy to like just like repost it or like it. There's so many kinds of fake news. It's very hard to define and you can never really know. Yeah. These students and their discussion are a vital tool in Finland's fight against fake news. A fight that this Nordic state appears well equipped to handle, having recently ranked top in a study measuring a country's resilience to the post-truth phenomenon. The focus here is not on big tech or on AI algorithms, but to look inwards at society. And the first line of defense is in these classrooms and in the minds of these students. We don't have a critical thinking lessons. It's built in all the subjects. It'll spread like a plague, basically. So someone else will repost it afterwards and suddenly it will become real, quote unquote, so people will actually think, well, it's everywhere, it has to be real. What we want our students to do is that before they like or share anything in the social media, they think twice. Who has written this? Where has it been published? Can I find the same information from the other source? The aim is to arm the students with a digital literacy toolkit for an online world filled with Instagram, Snapchat, YouTube. The national curriculum is part of a huge government effort to raise awareness of disinformation, and it seems to be taking hold. Finland is in a unique position when it comes to this particular fight. It ranks near the top of almost every global index: happiness, press freedom, gender equality, social justice. No wonder it's difficult here for external actors to find cracks to exploit. How Finland's been able to counter this kind of foreign-led hostile information activities, the basic foundations of our society. It has taken many generations, but it's always important to remember that it's also easy to lose. Many of these foundations were laid shortly after World War II, in part because the country shares an 832-mile-long border with Russia. Since declaring its independence more than 100 years ago, Finland has kept a wary eye on its neighbor to the east. Concerns about aggressive Russian disinformation campaigns, including interfering in the 2016 US presidential elections, which Moscow denies, made it clear to Finland it was time to prepare for a new battlefield, one that was moving online. Past years, we have trained over 10,000 civil servants, citizens, journalists. We have given the basic information about what information influencing is all about. The goal is to raise the awareness of the entire society, including older generations who may be experiencing the digital landscape for the first time. I don't see any end of this with the deepfakes and so on. So it's going to be much more challenging for us to counter these kind of activities in the future. And we need to be ready for that. As the online landscape becomes ever more complex, Finland is already shifting focus to new challenges and new technologies that will make this battle even harder. Rosie Tompkins, CNN. Pogledajmo još kako će vrijeme biti sutra na dan izbora za Europski parlament, ali i na početku novog tjedna u prognozi Dorijana Ribarića. Dobro večer. Nakon drugog, uglavnom sunčanog i vrlo toplog dana, kako i priliči svibnju, novo polje vedrine iznad nas, samo je prolazna stabilizacija kako nam stiže već nova vlaga sa jugozapada kontinenta. U takvim okolnostima prema večeri tijekom iduće noći bit će oblačnije, ali još uvijek barem djelomice vedro, nerijetko uz tek one visoke, samoslojevite oblake. Slično i ujutro i prije podne, uz više sunčana vremena unutrašnjosti, a sve više oblaka na moru. Od sredine dana zatim kreće to na oblačenje koje će u poslijepodnevnim satima na Jadrani područja uz njega donijeti mjestimičnu kišu, ponegdje pljuskove, češće čini se u večernjim satima. Što se vjetra tiče, na kopnu i sutra uglavnom slab, ali na Jadranu će jačati jugo, posebice se to odnosi na Dalmaciju i otvoreno more. Najniže temperature tijekom iduće noći u unutrašnjosti između 10 i 14 stupnjeva, a uz obalu uglavnom oko 15-16.
Najviše dnevne temperature vrlo slične današnjim vrijednostima, možda tek za nijansu niže od toga, no činit će se podjednako toplo pa i sparno, bit će to od 21 do 25-26 Celzija. Početak tjedna, zatim posuda i oblačniji i manje topao, te nestabilniji i kišovitiji, posebice na Jadranu i područjima uz njega, gdje će ponegdje biti i obilnije oborine, a u Dalmaciji bi probleme nekima moglo stvarati i prolazno jako jugo. Promjenjivo uz povremenu kišu i pljuskove s grmljavinom ostaje u utorak, ali u nešto manjim količinama nego u ponedjeljak. Zato se u srijedu na zapadne predjele može izliti obilna kiša, a pritom može i zagrmjeti i padati tuča. Malo sunčanije na jugu, a sve više sunčana vremena čini se bit će u drugoj polovici tjedna. Toliko o vremenu, vidimo se. Bio ovo dnevnik N1 televizije, sve vijesti potražite na našem portalu i mobilnoj aplikaciji N1 Info. Do dnevnika u 22. Doviđenja.